Korona kriza donijela je neke nepovoljne trenutke za svakoga, a pogotovo što se tiče budžeta, što se tiče financija za svaku općinu, pa tako i Župu Dubrovačku. Pitanje je, na koji biste način osigurali da u proračunu općine bude dovoljno novca za opstanak, ali i za ulaganja? Koje biste nove izvore prihoda osmislili i biste li uveli rezove po pitanju zaposlenih i plaća u općini? Imate minutu, izvolite. Mislim da opstanak općine nije upitan. Naše gospodarstvo još uvijek ima snage isfinancirati ovaj pogon općine, ali smatram da općinsku upravu treba reorganizirati i naša ideja, ovaj jedinstveni upravni odjel, ukinuti i osnovati 5 upravnih odjela odvojenih, jer sad je činjenica da voditelj jedinstvenog upravnog odjela ne stiže sve zadatke obaviti na vrijeme. Evo, mi ovih dana obilazimo teren i baš dosta ljudi komentira da im se ne stiže, da im se ne odgovara na mailove, da jednostavno pročelnik se bavi nekim malim, sitnim stvarima, jer jednostavno je tako. Nema se dovoljno vremena. Također, smatramo da je nužno osnovati konačno u općini odjel za evropske fondove. Propustili smo sve ovo vrijeme ogromna sredstva, jer tog odjela nije bilo, iako je HDZ još na izborima 2013. godine obećavao taj odjel, ništa se nije napravilo. Čuli smo gospara Bašića. Gospa Žeravica, vi imate minutu za svoj odgovor na pitanje kako biste u budućnosti u sljedeće 4 godine upravljali općinom. Pa ja bi se nadovezao na gospara Antona upravo radi ovih evropskih fondova i tega ureda. I to je i jedna od stvari koje sam se ja kandidirao za predstojeće izbore, jer u ove protekle 4 godine sam očekivao da ćemo taj ured dobiti. Jer mislim da smo odavno u Evropskoj uniji i da je odavno naša država izvlači te sredstva iz evropskih fondova. Ali u ove 4 godine nisam vidio da se taj ured ni napravio, ni da je neko zaposlen koji je kompetitivan da tu radi. A tu bi trebalo zaposliti naše mlade župljane koji su informatički osviješteni, koji znaju jezike, koji će birokratski lako doći do našega čovjeka seljaka koji se bavi OPG-ovima i dat će mu mogućnost da bira, a sučin će se bavi tako da dižemo još poljoprivredu gore, gospodarstvu još više gore, znači tim granama, na dopuni turizam, ali bez tega ureda mi ne funkcioniramo. Gospar Narderi, vi ste imali prvu repliku na gospara Bašića, pa onda imate minutu za svoje izlaganje. Replika ili? Prvo replika u trajanju 30 sekundi, pa minuta. Apsolutno se ne slažem sa gospodinom Bašićem. Dakle, on je naveo niz stvari koje će definitivno poskupiti rad općinske uprave. Općina Župa Dubrovačka sa svega 19 zaposlenih je, vjerujte, jedna jako jeftina lokalna uprava. Uzmite, usporedite nas sa drugim jedinicama i nama definitivno fali ljudi još da, koji bi nam mogli naprijediti rad. Međutim, što se tiče europskih fondova, definitivno imamo agencije koje radu za nas i samim tim da smo u zadnjih par godina preko 20 milijuna kuna osigurali sredstava iz Europske unije, dovoljno govori samo za sebe. Tako ne mogu se složiti da nismo na tom polju itekako radili dobro i da itekako nismo realizirali određene projekte. Gospar Bašić, imali ste svoju repliku na gospara Nardelija? Apsolutno ovo neće ništa poskupiti. Zašto treba ovo reorganizirati? Zato što vi sada imate voditelje pododsjeka koji su potplaćeni i za mali novac teško je naći kvalitetnu osobu koja može se suočiti sa ovim realnim problemima koje imamo. Ako bi mi te jedinstveni upravni odjel preustrojili i otvorili 5 upravnih odjela za veći iznos plaće, mogli bi naći kvalitetnije radnike. Što se tiče inače smanjenja plaća za ostale djelatnike, to ne dolazi u obzir jer time bi se samo napravila šteta. Znam da se ovih dana dosta priča. Hvala lijepa. Više nemate odgovor na repliku jer je vi ste replicirali, pa evo bi odgovor na repliku. Sada imate svoju minutu za predstavljanje, to je za odgovor na ovu tematsku cjelinu. Kako upravljati općinom u sljedeće 4 godine? Dakle, još jednom ponavljam da je općina Župa Dubrovačka sa svega 19 zaposlenika i sa 2 komunalna društva jedna vrlo, vrlo jeftina lokalna uprava. Znači, sa vrlo malim brojem ljudi radimo i suočavamo se sa uistinu niz teškoća. Još jednom ponavljam, dakle, ova Antunova teza znači samo poskupljenje lokalne uprave
znači veće izdatke za materijalne troškove zaposlenika. Ja ne vidim kako on to misli napraviti, obzirom da obećavaju ljudima smanjenje prireza na dohodak, da obećavaju djelatnicima komunalnog veće plaće, a da će manje raditi, isto tako djelatnicima vrtića i tako dalje. Prema tome, apsolutno je to utopistička jedna priča. Dakle, ne možete. Mi, vjerujte, jako domaćinski raspolažemo novcem. Općina Župa Dubrovačka danas nema ni jedne kune kredita. Također, ni naš dječji vrtić, ni naše komunalno društvo, ni vatrogasci, ni turistička zajednica. Uzmite malo ostale jedinice lokalne samouprave pa ćete vidjeti koja je to razlika i koji je broj ljudi tamo zaposleno odnosno na općinu Župa Dubrovačka. Imamo dvije replike na vaše izlaganje. Prvi je gospar Bašić, izvolite vaših 30 sekundi. Prvo, nikad mi nismo izjavili da će komunalno manje raditi. Ljudi će raditi više sigurno, ali će biti zato i adekvatno nagrađeni jer ćemo uvesti sustav nagrađivanja, kao što to se radi u privatnim tvrtkama i kompanijama. Također, ovaj dio što načelnik kaže da da je općina jeftina. Nije stvar ili općina jeftina ili skupa, nego da li je učinkovita. I to je ključni pojam. Gospar Nardeli, imate odgovor na repliku. Gosparu Bašiću, izvolite. Ja vam tvrdim da je općina Župa Dubrovačka jako efikasna općina. Uzmite određene pokazatelje pa ćemo to vrlo jednostavno dokazati. Što se tiče nagrađivanja, pa dakle nismo, gospodin Baš dolazi iz privatne tvrtke, pa tamo postoji mogućnost nagrađivanja. Ovdje je to točno definirano zakonom, znači nema mogućnosti dodatnog nagrađivanja zaposlenika. Dakle, to je pucanje u prazno takve ideje. To jednostavno zato nema utemeljenja u zakonu. Hvala vam lijepa. Gospa Žaravica, i vi ste imali repliku na izlaganje gospara Nardelija. Izvolite 30 sekundi. Pa imao sam repliku, evo naš ovaj škrti načelnik, kako bi rekli, on sebe pokazio da je stvarno najmizernije što može, znači, troši na našu općinu. Znači, to su upravo naši probleme. Znači, mi moramo izvući i kredite i za sve neke projekte koji nam fanu, Lučica, Lungobare, bla, bla. To je normalno u svijetu uzeti kredit. I ako se kredit može vratiti za dobrobit zajednice, moramo raditi da zajednica ima, a da mi svi zajednički vraćamo taj kredit i da općina funkcionira tako. Hvala vam lijepa. Gospodine Nardelj, odgovor na repliku gospodinu Žaravici. Izvolite. Gospodin Ivo nije bio član vijeća, pa ja razumijem da ne razumije određene stvari, ali gospodin Bašić je bio. Kad bi ja slušao oporbene vijećnike što oni sve predlažu kroz rebalans proračuna ili kroz donošenje proračuna, onda bi, vjerujte, doveli općinu u jednu nezavidnu situaciju. Mi danas, mada je proračun znatno smanjen usled ove cijele nastale situacije, mi uredno financiramo i naš socijalni program, i naš dječji vrtić, i sufinanciranje prevoza kako djeci, tako ljudima starije životne dobi i sve one potrebe. 30 sekundi bude često dosta kratko. Gospod Žaravec, imate pravo na odgovor na repliku. Da, načelnik nema iskustva u ovim sučeljavanjima. Znači, vi ne znate reći što je replika. Vi samo govorite uvijek vaše neke floksule i tako dalje. Znači, replika se zna se što je replika. Znači, nijedan put tokom današnje emisije niste rekli repliku u pravom izvoru. Mislim da jesam. Hvala vam lijepa. Evo novinara, nek presude.